Dino je glumac, pjesnik, radiovoditelj, influencer, turistički pratitelj i volonter, čije su objave iz potresom pogođene Banije postale izvorom istine kojima ljudi vjeruju, a Dino je postao svojevrsni heroj ulice. On je Dino Tremenc i on je čovjek u kojeg sam se jako zaljubila. Ja sam Dino Tremenc, Jelena Veljača se zaljubila u mene. Zdravo, Dino. Bok. Kakav je feeling biti u centru grada? U centru? Super, kao i uvijek. Ne bojiš se centra, ne bojiš se potresa? Uopće. Čak ni nakon svega što si vidio na Baniji? Ne, nosio sam zadnju dostavu 31.12. jednoj staroj gospođi u Sisku koja živi na trećem ili četvrtom katu. Vreću krumpira toliko je bilo ispucalo stubište da to nisam vidio nigdje u Zagrebu. Zgrada u svim smjerovima popucala, tako da mislio sam si kako je njoj živjeti tamo. Meni je bila frka donijeti njoj vreću krumpira jer sam mislio da će se zgrada sama od sebe srušiti, ali ona živi dalje i tamo. I ne želi otići? Ne želi otići, ima svoj duh, rekla je da je tamo odrasla, tamo živi, tamo je muž umro i tamo će i ona. Razumiješ ljude koji žele ostati bez obzira na sve što je Banija preživjela? Razumijem, da. Ja bi isto vjerojatno ostao u svojoj kući. A jesi doživio potres na Baniji? Bili smo vani, ovako smo stajali. Pričali smo i vidio sam ovako baru, počela je bara potrhtavati. Rekao sam, ljudi, ide potres i nakon toga je grunulo ko neki topovski udar. Nikad nisam bio u epicentru do tada. Topovski udar, ono, i sam je ovako, sve se počelo trest, ali ono, jako intenzivno, ovako, da poskakuješ sa tla. Što te najviše ganulo? Jučer je jedna gospođa plakala bila dok smo svirali pjesme. Ovo, Andrija je svirao Nove fosile, Sanjaj me. Gospođa je neutješno plakala na krevetu, spava u sportskoj dvorani gdje su svi ljudi kojima su srušene kuće ili koji nemaju gdje drugdje spavati. Spavaju u toj sportskoj dvorani, ona je plakala, druga žena ju je tješila. I onda sam se okrenuo i vidio sam jednog čovjeka koji također plače i trudio se sakriti te suze. I to mi je bilo onako da nisam mogao ja zaustaviti, jednostavno sam morao i ja pustiti suzu. A što te najviše razbjesnilo? Što mislimo da je to normalan modus operandi, normalan način rada, da svako neko mazne i da su svi lopovi. Tako da, ljudi koji su gradili te kuće su znali, ja sam tad studirao građevinu, ljudi koji su bili na praksi s građevinskog faksa su znali da se krade i to je jednostavno takav način da svi toleriraju. Tako da, na to sam još uvijek bijesan, ali nisam ono instantno bijesan da sam u nekom afektu, nego mislim da to moramo mijenjati i to se trudim promijeniti. Ali to mijenjamo izborima, zar ne? To mijenjamo izborima, to sam upravo ljudima i govorio. Nema se smisla, neki pokušavaju sad nekakve političke akcije, ono, poene dobivati političke i smjenjivati neke ljude na čelima stožera i države. Ali to je jednostavno prevelik aparat, ne možeš ti to, sad ćeš smijeniti jednog čovjeka i odradit ćeš posao bolje. Moraš mijenjati cijeli sustav. Kako si uopće završio na Baniji? Volim pomoć ljudima i znam da će trebati pomoći, da ćemo reagirati brže nego institucije, tako da... Što ti je trudna žena rekla na to da ideš i da tko zna kad će se vratiti od tamo? A trudna žena je rekla da je znala ona. Tvoje objave su postale svojevrsni izvor istine u tim trenucima. Svi smo ih čitali, svi smo ih dijelili. Pisale su o tome i novine. Ljudi su te pratili jer djelomično nisu vjerovali medijskim napisima, djelomično nisu vjerovali onome što nam institucije serviraju i ti si postao na neki način čovjek koji izvještava iz centra tog tragičnog zbivanja. Da li te to iznenadilo i kako se osjećaš u toj ulozi? Ljudi su općenito izgubili su povjerenje u institucije i u vjerodostojnost tih njihovih objava i izjava, tako da donekle mi je bilo drago da to preuzmem i da prenosim stvarno najiskrenije kako je dolje, bez ikakvog muljanja i bez ičega, jer mislim da je istina zapravo najvažnija kad se dogodi bilo kakva situacija. I to je žalosno po meni da su ljudi izgubili, na primjer, povjerenje u institucije, jer sad će i, na primjer, cijepljenje biti vrlo problematično sa ljudima, kad ne možeš ljudima reći da je to za njihovo dobro, jer su već puno puta izigrani i osjećaju se kao da je sve neka zavjera protiv njih samih. Istina je stvarno najvažnija. Ti i ja smo se zapravo pobliže upoznali za vrijeme akcije Spasi me, kad si ti jedan od prvih ljudi koji su javno govorili o tome kako je teško izaći iz kruga nasilja i koliko je važno imati potporu u tome.
koliko je teško izaći iz kruga nasilja i kako se to radi? I mi nismo ni znali da postoji nasilje od žene prema muškima, jer ono, tata i dva brata. I znači, nas trojica smo doma trpjeli svaki dan. Svaki dan svoga života, što ja znam, od kad sam klinac, je bilo nekako urlanje, deranje, vrijeđanje i tako ono. Psihički, jednostavno psihički teror koji ono misliš da nikad nema kraja. Ali zahvaljujući tome, sad kad je to sve prošlo, meni je svaki dan raj. Baš mi je ono, čim nema urlanja, čim nema neke histerije i svađe svakodnevne, meni je to stvarno, evo, život mi je raj, ono, to je nešto što je teško pojmiti da možeš s ljudima normalno razgovarati. Tako da, eto, čim sam se maknuo od mame, čim je to sve prošlo, kad više nije imala nadzor nada mnom, i kad sam ja zapravo spoznao da je to sve bilo naopako i krivo, morao sam prvo prilagoditi sve, cijelu psihu novoj situaciji, jer sam navikao na nešto sasvim drugo, na nešto što nije normalno, sam mislio da je normalno, a ovo što je normalno, mi nije padalo na pamet da postoji. Da li je sve to što si proživio inspiracija za tvoje stihove? Je, i za stihove i način života. Dok sam bio mali, neki ljudi su mislili da sam autističan, nisam komunicirao. Ti? Nisam, da. Zanimljivo. Nisam komunicirao, bio sam dosta... Još smo doselili sa Zagreba na Lošinj, ali već u Zagrebu sam, kako sam bio mali i svaki dan gledao to, nisam pričao uopće, znao bi proći po cijeli dan da jako malo toga uopće kažem. A sad se izdržavaš baš riječima. I statusima sam, i riječima i dijelima. Sve da, okay. Sam držao u sebi, da. Htio sam reći svašta, ali niko nije slušao. Nije bilo nikoga ko mi bi to rekao. Mami kad bi rekao nešto, samo bi upao u još veće probleme, tako da jednostavno sam to sve držao ali u sebi. Ali sad si jedan od najpoznatijih slam pjesnika. Da. Regije. Što je to slam poezija? Da, to je poezija sa stavom, recimo to tako. Okay. Trebaš imati nešto o čemu želiš prenijeti ljudima svoj stav ili svoje mišljenje. Okay. I to radiš kroz poeziju koja je dosta direktna i mora udarati. To je više onako kao nastup. Na akademiji te uče, na primjer, da moraš biti neutralan dok izvodiš poeziju. Ovdje je totalna suprotnost. Ja znam imati pjesme koje nemaju uopće riječi, nego je sve u stavu i tome što želiš prenijeti kroz zvukove ili nekakve svoje izražaje, performance. Da, ja sam prvi hrvatski dvostruki prvak u slam poeziji 2016. i 2019. I evo sad sam četvrti u Europi na zadnjem europskom prvenstvu. Dobro, jel bi mogao sad nešto izvesti? Sad? Da, sad, za mene. Ja sam neplodan, a žena zatrudnila. Ha! Ateisti. Genijalno. Eto, jedan haiku. Užasno je lijepo smijati se s tobom. Kako uspiješ zadržati tako pozitivan stav o svemu? Dok sam bio mali, dok sam bio autističan, gledao sam svoju mamu i cijelo vrijeme sam si razmišljao kako je to sve što ona radi pogrešno i krivo. I sam sebi sam uvjeravao u glavu, nikad neću biti takav. Ne želim tako živjeti. Jednog dana kad ovo stane, ne želim više to vidjeti nikad u životu. Tako da sam sam sebi to zacrtao i nikad nijednoj curi nisam rekao goru uvredu od glupača. Jednoj sam curi rekao da je glupača i tu sam se raspao. Rekao sam ono, sam sebe sam pregazio i rekao sam da to nikad neću reći ni napraviti. Bilo mi je užasno žao. Poslije kad smo prekidali sam se još jednom ispričao zbog tog glupača. Ali ono, jednostavno sam sam sebi zacrtao kakav svijet treba biti. I ako svijet neće biti takav, radije ću se vratiti da budem autističan i da se maknem iz tog svijeta, nego živjeti u takvom svijetu. Tako da, ni svojoj ženi nikad nisam rekao nikakvu uvredu, ni jednu curu nikad nisam prevario, nikad nisam probao ni jednu drogu, ni cigarete, ni kavu ne pijem. Niš, jednostavno, te sve traume koje sam u djetinjstvu doživio, sam sebi rekao da ću živjeti potpuno suprotno. I makar bio jedini, makar to bilo sve iluzija ili nekakav stav ono, idealnog kako bi trebalo biti, ali to je jedino kako želim živjeti. Da nema epidemioloških mjera, sad bi te grlila jako, ali radim to mentalno, samo da znaš. Evo i ja. Ti si usvojio čovjeka. Jesam, da. Kako? Pa... Odraslog čovjeka, ne malo dijete, ne. Odraslog čovjeka. Da, imam jedan kombi podjednako ovako velik kao ovaj, koji je putnički i koji je stariji, taj iz 2004. I njega sam sređivao ovoga ljeta, naučio sam variti,
brusiti, lakirati metale, sve raditi s time i to smo radili cijelo ljeto između tog, te šljake na kombiju. Bi uzeo jednostavno mobitel, malo razbi brige ono, i vidio sam da je jedan dečko kojeg znam s Facebooka, dok sam radio na 100 jedinici 2012. kaže da smo se upoznali, ja se ne sjećam toga, malo mi je bilo bed. On je napisao velikim slovima, kao što Miran Kurspahić piše svoje statuse. Je da napisao velikim slovima bojim se, ispod toga je opisao da spava u nekakvom hangaru i da ga je gazda došao izbaciti, da mu isključuje struju, da ga vrijeđa i da se boji da će ga ozlijediti. Meni je bilo užasno žao. Vidio sam da se ne šali, nisam ga znao dobro, nisam ga znao uopće, ali preko Face-a sam vidio da je okej lik. Ja sam mu napisao, jel ti mogu ja kako pomoći? On je rekao, ako me možeš primiti par dana, samo da budem na sigurnom. Ja sam rekao, može, dođi kod mene, žena mi je na moru, žena. On je jednostavno ono, rupa u sustavu, čovjek koji ne postoji. I rekao je da ne može ostvariti nikakva socijalna prava jer nema adresu, ne može ništa. Ja sam pitao, pa koja ti je alternativa sad, ono, za koji dan te ja moram izbaciti iz kuće, meni žena ni ne zna da si ti ovdje. On je rekao, država će se pobrinuti, naći će mi nekakav dom s drugim ljudima, gdje ću onda biti. Ja sam rekao, ajde dobro, neću se puno zamarati oko toga jer me žena uvijek forsira da stalno donesem nekakve životinje doma i ona kaže, ne, nemoj jednostavno ni gledati tog psa ili mačku jer ćeš uzeti doma. I kako je žena reagirala kad je došla i shvatila da si doveo čovjeka? Ne, rekao sam joj, gledaj, udomio sam, mislim, nisam ga udomio, tad nisam imao plan udomit ga dok ona ne pristane, naravno. Rekao sam joj, jedan dečko je ovdje kod mene, spava u dnevnu boravku, nema kud otići, beskućnik je i u teškoj je situaciji, kao, i ona rekla, ne zanima me, moraš to riješiti dok se ne vratim. Ja onak, dobro, tak malo sam joj omekšavao kroz neko razdoblje i prije nego je došla sam rekao, ajde, rekla, inzistirala je da maknem Hrvoja prije nego ona dođe. Ja sam rekao, pa daj ga barem upoznaj. Ne želim ga upoznati, moraš to riješiti, neću se više bakćati s tvojim problemima i udomljavanjima. I onda sam ono, jednostavno pregrizao i ignorirao sam tu temu dok nije došla. Ona je mislila da sam se već riješio čovjeka. I sva sreća, tu prvu večer, nakon što je sve završilo, je došla, legli smo u krevet, ja sam mislim sad će biti ili neka jezikova juha ili će nešto ono, reći da ona odlazi ili ne znam šta, ali onak pogledala mi i rekla, ok, Hrvoje, kao. Ajmo mi do tvog ureda da snimimo još par kratkih pitanja tamo gdje se događalo to sve primopredaja pomoći proteklih 10 dana. Može. Moj veliki bijeli. Ajde. Banija ili Banovina? Banija. Izbori ili ulica? Izbori. Biološka obitelj ili odabrana obitelj? Odabrana. Život u Kanadi ili život u Hrvatskoj? Kanada. Centar ili kuća na selu? Selo. Da ti neko da besplatno na poklon stan u centru Zagreba, bi li se preselio iz svoje kuće? Ne. Hoćeš li se cijepiti, da ili ne? Da. Usvajanje djeteta, da ili ne? Da. Misliš li da je zbog krize koju je uzrokovala i pandemija, ali u Hrvatskoj i katastrofalni potresi, konačno došlo vrijeme da influenceri postanu stvarno ljudi koji imaju što za ponuditi u smislu sadržaja, misli, inspiracije i točnih informacija? Ja mislim da je napokon došlo to vrijeme da preuzmemo i odgovornost i pogreške, jer svi smo mi krivi za ovo stanje u kojem se nalazimo. I svojim nečinjenjem i neizlaskom na izbore i time što ignoriramo probleme i što se pravimo da je to sve okej što se događa, a nije okej. I mislim da su ljudi sad napokon shvatili kad su se kuće srušile koliko to nije okej što sve odobravamo i što sve radimo i pravimo se glupi. Tako da mislim da je sad napokon vrijeme da se ljudi koji nešto imaju za reći i koji žele dobro ovoj Hrvatskoj narodu da izađu van i naprave nešto, jer ono, drugačije ćemo samo se srušiti svi skupa na sljedećoj katastrofi. We'll be right back.